turnir u životu, bit će toga još. Šanse. Jesmo da ih je išlo, mogli smo. Osvajačica ekipa osvajača ovog turira je ekipa Jolly GPS iz Šibenika. Pekar pobjede će uručiti gospođa Vedrana Zadalija, zamjenica gradonačelnika grada Trogira. Bravo! Drugo mjesto osvojila je ekipa Žensko-košarkaškog kluba Split. Pekar pobjede za drugo mjesto odlučuje gospođa Iva Perica, učiteljica dužnosti ravnatelja sportskog ustanova športskog udruženja. Treće mjesto na turniru osvojila je ekipa Maribora, a Pekar će učiniti Ivana Radić, učiteljica Gažica, ženskog košarkaškog kluba Trogira. Jolly GPS-a Klaudija Perica. Najbolji igrač su. Najbolja igračica cijelog turnira je također Klaudija Perica. Samo ga uključiti.